Izvolite. Drage kupreške i kuprešaci, hrvatski vitezovi, zapovjednici, branitelji, vojnici, visoki uzvanici, Hrvatice i Hrvati. Sretan ovaj dan oslobođenja. Velik dan ne samo u Kupresu, nego i za sve one koji nisu s Kupresa, a koji su tada sa strepnjom i velikim očekivanjima, pa pomalo i nevjericom, dočekali vijesti o oslobođenju Kupresa. Mene je to iznenadilo. Točno znam gdje sam bio tog dana i tih dana, u državnom poslu, ali opet u beznačajnom poslu u odnosu na posao i na misiju koja se odvijala ovdje. Mislio sam da za to nema snage. U volju nisam sumnjao, da za to nema novca, oružja. Sve ovo što smo čuli od generala Blaškića, koji je platio visoku cijenu za svoju borbu za hrvatsku stvar, ministra Šoljića, govori o tome koliko je vrijeme bilo teško i koliko danas su prividno za nas možda i dobrim i sigurnim vremenima, ali globalno i regionalno u vrlo nesigurnim vremenima, koliko se vremena razlikuju. Ta dva šlepera koja su vam došla zadnji dan, to nije dobijeno kao pomoć iz Berlina ili iz Washingtona. To je ili oteto u borbi, ili je kupljeno na crnom tržištu po trostrukoj cijeni novcem hrvatskih ljudi. Oni koji su radili za male plaće, odricali se mirovina budućih da bi se Hrvatska mogla obraniti, koji nam danas u miru nedostaje. Nemamo nikada zaboraviti, a da ne bismo zaboravili moramo ponavljati da je ovo bio početak kraja agresije u Bosni i Hercegovini, na Bosnu i Hercegovinu, da je bio početak one slavne oluje i operacija koje su slijedile iza nje, i južnog poteza i majstrala u kojem su do zadnjeg dana, do prvih dana, kraja prvog tjedna, skoro do polovice 10. mjeseca 1995. godine, u sudjelovanju sa armijom Bosne i Hercegovine, Bog te pitao šta je danas sa tim savezništvom i prijateljstvom, kao da ga nikada nije bilo, a trebalo bi ga biti, i djelovanjem, dakle, hrvatskih gardijskih brigada i domobranskih brigada, gardijskih brigada, Hrvatskog vijeća obrane i vojne policije, oslobođen je prostor koji ne samo da je završen rat, nego smo natjerali tadašnjeg neprijatelja da sjedne za pregovarački stol. A svaki rat, ako završava kapitulacijom onoga koga je izgubio taj rat. Svaki drugi rat traje u nedogled. Rat mora završiti pobjedom. Ako ne završi pobjedom, on traje. Traje svjesno ili nesvjesno. Ne bi bilo ni Hrvatske države, ali ne bi bilo ni Dejtonske Bosne i Hercegovine. O tome riječ dvije. Ta Dejtonska Bosna i Hercegovina, kao međunarodni ugovor o podjeli utjecaja vlasti u Bosni i Hercegovini, zvuči grubo, ali tako je. Nije ilegalno. U suglasnost i pristanak sviju oko stola. A oko stola su bili Sarajevo, koji je predstavljao tadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, kojeg smo međutim tretirali kao predsjednika predsjedništva in perpetuum i koji je sklopio splitski sporazum sa hrvatskim predsjednikom, prvim ratnim predsjednikom Franjom Tuđmanom. To je bila jedna strana. Druga strana je politički Zagreb. To je Franjo Tuđman, koji je Dejtonu predstavljao Hrvate u totalitetu. Isto vrijedi i za Beograd i kasnije osuđenog ratnog zločinca, mi ga tako vidimo, Slobodana Miloševića, koji je pregovarao u ime Srbije i bosansko-hercegovačkih Srba. Taj dogovor pod pokroviteljstvom SAD-a u Dejtonu je osnova vaše slobode, održanja vašeg identiteta i naprosto dobrog osjećaja života u Bosni i Hercegovini, koji uvijek, pa i ovom prilikom, ističem kao susjednu, prijateljsku i drugu državu. Ali državu u kojoj živi hrvatski narod, kojeg ima sve manje i manje i čija politička prava se naprosto ljušte i gaze. I to se nije promijenilo s ovim izborima. I dobro je da se na izbore izašlo i dobro je da su ostvareni rezultati na ovim razinama koje su brojne, ali na razini predsjedništva nisu. Princip je ostao neokrenjen, a to je princip nepravde i nepoštenja, da onaj drugi, o kojem ne mislim ništa loše, može birati mog predstavnika, a ja njegovog ne mogu. To se mora promijeniti. To se nije promijenilo niti ovim ponoćnim izmjenama na dan izbora. To je očuvano i prikazuje se kao milenijska usluga. To nije točno. Za to će vam trebati pomoć Hrvatske države i s tim ću završiti. Jako je dobro da je što se tiče položaja i statusa Hrvata u Bosni i Hercegovini važno pitanje za Hrvatsku, ne može biti prenaglašeno. Disonantnost tonova, svadljivost u Hrvatskoj praktički prestala. Dakle, svi se slažemo oko toga što ne valja, što treba očuvati, to je Bosna i Hercegovina, Dejtonska Bosna i Hercegovina i svatko ko nam je u tome saveznik i istomišljenik ovdje u BiH dobro je došao, bez obzira na događaje od prije 30 godina. To je nešto što Hrvatska vama mora djelatno omogućiti, jer to može. A za sada to nije napravilo. Ali ovo je dobar početak. I taj početak se odvija i doće do faze u kojoj se treba energija pretvoriti u jedinicu snage u nekom vremenu. To je naš zadatak. Kao što su prije 28 godina instrumenti politike bili šleperi i streljiva, radiostanice i hrvatski pješaci i tenkisti, tako je to danas Europska unija u koju je Hrvatska ušla ne zato da bi mogla prosjačiti kroz europske fondove, jer i to će jednog dana prestati. Mi ćemo se valjda i razviti do razine da pomažemo drugima. Jer ako ne bude tako, nije dobro. Ali Europska unija i NATO su instrumenti koje Hrvatska, kao mala ali punopravna članica, zemlja jedinstvene povijesti, zemlja koja je platila jedinstveno visoku cijenu za svoju neovisnost, pa i za američke i zapadne interese ovdje, zašto nije dobila nikada ni pravo hvala, dakle da ta Hrvatska ima instrumente kojima može pomoći sebi, a pomažući i Hrvatima u Bosni i Hercegovini opet pomaže sebi, a ja sam uvjeren stabilnosti, miru, redu i poretku u Europi i zapadnoj civilizaciji, ako hoćete, uz otvorenost prema svima drugima, jer to je svijet kojem na kraju kraja pripadamo, spomenici koji gradite, oni novi i oni drevni koji pripadaju. Drage Kupreške i Kuprešaci i svi Hrvati iz okolnih krajeva koji ste danas ovdje došli, hvala vam na pozivu. Hvala gradonačelniku s kojim sam ovaj dolazak na njegovu inicijativu, gospodin Mioć, dogovorio u Slavoniji prije nekog vremena i rekao da će svakako doći ako me pozovu. Generalu Ljubi Česiću Rojsu,